tikvicu ću prvo oguliti. Kada ste je oprali, isjecite je na sitne kockice. I sada ću je oprati. Kada sam izrezala tikvicu, dodat ću 50 ml vode, otprilike 1 do 2 kašike ulja, malo vegete i malo bibera. Promiješat ću ovo sve zajedno i onda ću dodati 4 kašike brašna. I sada sve zajedno sjedinite. Što manje brašna stavite, pita vam je sve sočnija i neće biti suha. Sada ću u tepsiju promjera 20 cm staviti malo ulja i istresti smjesu. Stavite i malo ulja preko pite odozgo i idemo je peći 15 do 20 minuta u zagrijanoj reri na 250 stepeni. I pita je gotova. Preliću je sa malo vrhnja. I to je to.